Poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, poštovane kolegice i kolege zastupnici. U ponedjeljak 5. listopada pod predsjedanjem predsjednika Vlade Andreja Plenkovića u Našicama održana je 11. sjednica Savjeta za Slavoniju, Baranju i Srijem. Svjestan sam pažnje, a vjerujem i da svi ovdje smo svjesni značaja i prilike koji projekt Slavonija znači ne samo za Slavoniju i Slavonce nego i za cijelu Hrvatsku. U godini koja je bila moguće i najizazovnija od kraja Domovinskog rata, Slavonija kreće punom snagom naprijed. Ako povučemo paralelu s prethodnom sjednicom savjeta održanom u prosincu 2019. godine u Vukovaru, možemo vidjeti kako je vidljiv značajan napredak u ugovaranju projekata. Vremenski gledano od 30. studenog 2019. godine do 31. kolovoza 2020. godine ostvaren je porast ugovaranja na području 5 slavonskih županija u iznosu od čak 5,2 milijarde kuna. Gledajući od početka provedbe projekta ugovoreno je 16,53 milijarde kuna što predstavlja 88,16% ciljanog ukupnog iznosa od 18,7 milijardi kuna. Krenuli smo snažno, ali pravi posao je tek pred nama, posao koji će dugoročno utjecati na Slavoniju u gospodarskom, ali i u demografskom smislu. U tijeku su aktivnosti koje će odrediti korištenje sredstava u budućnosti, prije svega mislim na pripremne aktivnosti vezano uz sljedeće financijsko razdoblje 2021. do 2027. godine, ali i definiranje reformi i projekata za izradu i provedbu Nacionalnog plana oporavka i otpornosti kao i budućih programa kohezijske politike. Što to konkretno znači za Slavoniju, Baranju i Srijem, što to konkretno znači primjerice za moj Osijek, reći ću samo kroz par projekata jer uistinu lista je poduža. Rekonstrukcije pruge Okučani-Vinkovci u vrijednosti od 3,5 milijarde kuna. Izgradnja i opremanje novog kliničkog bolničkog centra u Osijeku vrijedna 2 milijarde kuna. Obnova HNK Osijek vrijedna 80 milijuna kuna. Rekonstrukcija i proširenje zračne luke u Osijeku vrijedna 395 milijuna kuna. Izgradnja novog kolodvora u Osijeku vrijedna 36 milijuna kuna. Rekonstrukcija pruge Osijek-Virovitica vrijedna preko milijardu i 100 tisuća kuna. I sada kada zamislimo sve te projekte, vrlo je jasno da Osijek, Slavonija, Baranja i Srijem, isto Hrvatska i u konačnici cijela Hrvatska nakon ovoga neće biti isto mjesto. U tome će pomoći i nova nacionalna klasifikacija statističkih regija RH kojim se uvode Panonska Hrvatska, Jadranska Hrvatska, Sjeverna Hrvatska i Grad Zagreb kao statističke regije druge razine odnosno NUTS-2 regije. Dakle, značajno pravednije i realnije novom podjelom pozitivno se utječe na intenzitet regionalnih potpora za poduzetnike što će pridonijeti povećanim iznosima potpora za male, srednje i velike poduzetnike na području planinske Hrvatske. Precizno i konkretno to bi značilo da poduzetnici u Osijeku, Virovitici, Vinkovcima, mali poduzetnik da će mu se iznos potpora povećati s 45 na 70%, za srednje poduzetnike sa 35 na 60% i odnosno za velike poduzetnike sa 25 na 50%. Time se ispravlja nepravda koju je SDP-ova Vlada nanijela istoku Hrvatske kada smo bili svrstani zajedno sa Gradom Zagrebom što nas je statistički činilo razvijenijim no što u stvarnosti i jesmo. No, ovo nije trka na 100 metara, niti je ovo trka u kojoj Slavonija uzima od ikog drugog u Hrvatskoj. Zahvaljujući našoj Vladi sredstva su osigurana, uskoro će biti predstavljena strategija i svi koji imaju gotove projekte dobit će i sredstva. Ovo nije derbi Osijeka s Dinamom ili Hajdukom, u ovoj priči svi koji odrade svoj dio bit će ujedno i pobjednici. Konačno valja istaknuti da je nakon sjednice dodijeljeno 439,5 milijuna kuna vrijednih ugovora, radi se ukupno o 66 ugovora kojima je osigurano 315,4 milijuna kuna bespovratnih sredstava. Iskreno se veselim sljedećoj sjednici savjeta koji će se održati u Pleternici te sam uvjeren kako ćemo nastaviti sa dobrim vijestima iz Slavonije. Hvala.